Ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac temeljem provedenih javnih poziva za iskaz interesa za sufinanciranje međunarodnih sportskih natjecanja i za sufinanciranje izgradnje, obnove, održavanja, opremanja i rekonstrukcije sportskih građevina u 2024. godini uručila je ugovore ukupne vrijednosti veće od 15 milijuna eura. Tim će se sredstvima sufinancirati organizacija 25 velikih međunarodnih sportskih natjecanja te 84 projekta sportske infrastrukture. Ove godine od sada potpisujemo 84 ugovora koji u vrijednosti 10 milijuna eura. Do sada smo imali prilike ugovore za obnovu i izgradnju potpisanih oko 250. Izrazito me veseli, znači plus ova brojka da ćemo doći do 334 ugovora do sada što se tiče i obnove i same izgradnje. I atletskih staza, vježbališta na otvorenom, teniskih terena, nogometnih terena i brojnih drugih sportskih dvorana diljem Hrvatske što se tiče i same opreme, ali i izgradnje. Za ovu godinu, kao što sam rekla, 10 milijuna eura, za iduću godinu 12 milijuna eura je osigurano u državnom proračunu. Vi znate da smo mi već sada raspisali javni poziv za iskaz interesa, tako da i vi možete na vrijeme svi planirati svoje aktivnosti u proračunu i da i mi lakše znamo i isprojektirati koliko nam je bitno i koliko su važna daljnja ulaganja u sportsku infrastrukturu i planirati budžete za iduću godinu. Do sada znate da je bilo, rekli sam, 250 projekata, sve zajedno oko 14 milijuna eura i ovo je bio veliki iskorak ove godine koji smo napravili i koji ćemo raditi za svaku iduću godinu. Ono što nas posebno veseli za ove godine, to je izdvojeno je bilo oko 5,4 milijuna eura, a sve zajedno ove godine sa svim ovim dodatnim manifestacijama su otprilike preko 15,4 milijuna. Nama je to izrazito važno podupirati vas i nastavit ćemo kao vlada podupirati sve aktivnosti za naše sportašice i sportaše, jer znamo koliko je važno da vam omogućimo da se bavite onim što najbolje radite, to je sportom, i da ne morate razmišljati o organizaciji manifestacija, da ne morate razmišljati o infrastrukturi, i znamo u kakvom je stanju sportska infrastruktura diljem Lijepe naše. I još jednu stvar koju bih voljela svakako napomenuti je da što smo kroz zakon omogućili, znate i sami, naše stipendije za sportašice i sportaše prve, druge, treće kategorije, mirovinsko, zdravstveno, znači doprinose koje se plaće, trajne naknade za sportaše i za trenere. I ono što je jedna jako, jako dobra stvar, jako lijepa priča, to je financiranje po prvi puta iz državnog proračuna županijske sportske zajednice, gdje sufinanciramo rad trenera i opreme za djecu i mlade do 18 godina. Mislim da na taj način stvarno pokazali smo da nismo deklarativni kad govorimo o pomoći sportu, već da ono što i govorimo i radimo na tome, ispunjavamo sve ono što smo rekli da ćemo ostvariti, i to je upravo ulaganje u sportsku infrastrukturu, ulaganje u mlade, ulaganje u buduće sportašice i sportaše, ali i ono što je izrazito važno, ulaganje da nas se što više naše djece diljem Hrvatske može i bude bavilo s našim sportom. Između ostaloga sufinancirat će se dvije atletske staze, 9 nogometnih igrališta s prirodnom travom, 22 nogometna igrališta s umjetnom travom, 7 teniskih terena, 10 sportskih dvorana, 16 vanjskih sportskih igrališta i 14 vanjskih vježbališta. Jedan od gradova koji su dobili novčanu potporu je i Novska. Hvala za ulaganje u igralište koja je dugo čekana na području grada Novske. Veliki broj klubova, 800 registriranih nogometaša, igrača i stotinjak klinaca. Suradnja sa Ministarstvom turizma i sporta svakako nastaviti u budućnosti. Imate li nekakvih planova za traženje možda novac iz Europske unije ili nešto slično? Ukoliko se otvore mogućnosti, nastavimo iskoristiti sve, naravno prijaviti se, osigurati sredstva, a onda ulagati. Neke od sportskih manifestacija koje će se sufinancirati su Istrian Spring Trophy, Santa Domenica Spartan, Trifeka Weekend, Dobrovol Cup Osijek, Europsko prvenstvo u streljaštvu, Europsko prvenstvo u boksu za mlađe seniore i mlađe seniorke, World Jiu-Jitsu Cup, Judo Grand Prix Zagreb, Europsko seniorsko prvenstvo u karateu i parakarateu, Zlatna Europska liga i Final Four Zlatne Europske lige u odbojci, 74. Borisov Hanžekovićev memorial i memorial Ivana Ivančića, Rugby 7 Europsko prvenstvo za žene i muškarce, ATP turnir Croatia Open UMAG,
Grand Prix Zagreb Open, Speedway Grand Prix of Croatia, sveučilišno prvenstvo u cheerleadingu, 7. svjetski kup rukometnih veterana, teniski turniri Makarska Open, Zagreb Open, maraton lađa, košarka 3x3 Pro Tour, 28. sportske igre mladih te 32. Zagrebački maraton.